Nema više nagađanja, imamo i konačnu potvrdu. Država će i ove godine poticati kupnju električnih i drugih ekoloških vozila. Fond za energetsku učinkovitost objavio je da pozivi prema fizičkim osobama u tom smislu idu 2. srpnja, a prema pravnima 30. lipnja. Za kupnju potpuno električnih vozila i vozila na vodik moći će se dobiti do 70.000 kuna, za plug-in hibride do 40.000, a mopede, motocikle i četverocikle do 20.000. Kupnja će se sufinancirati sa najviše 40% cijene pojedinog vozila, a za poticaje će se ove godine izdvojiti ukupno 54 milijuna kuna. To je najveća svota do sada, od čega na sufinanciranje za građane otpada 22 milijuna kuna, za pravne osobe još 22 i za infrastrukturu još 10. Sama procedura prijave će za građane i tvrtke biti jako slična dosadašnjoj praksi, ali treba napomenuti da će sada postojati i mogućnost korištenja sustava elektronske prijave na javne pozive fonda. A kako će to izgledati ako se čovjek odluči kupiti Renault Zoe, na primjer, ili Nissan Leaf? Zainteresirani će nakon objave poziva, a prije službenog zaprimanja ponuda, imati 10 dana da pribave svu potrebnu dokumentaciju. Od papira koje će trebati priložiti, tu su obrazac za prijavu, preslika osobne iskaznice, ponuda za kupnju vozila, za koju treba reći da nije obvezujuća, i dokument sa tehničkim podacima ako se oni ne vide već same ponude. Karakteristike koje pritom treba navoditi su kategorija, proizvođač, model, vrsta pogona, snaga vozila u kilovatima, potrošnja u kilovat satima na 100 km ili watt satima po kilometru, te emisija CO2 izražena u gramima po kilometru. Osim toga, pravne će osobe uz svu navedenu trebati imati i neku dodatnu dokumentaciju, a ona će biti detaljno popisana u tekstu javnog poziva. Šta to konkretno znači za uštede? Evo ovako, Renault Zoe inače starta na 248.000 kuna, a uz poticaj će vam biti dovoljno 178.000. Ali osim poticaja, tu treba uračunati i popuste proizvođača, za Renault 30, a Nissan čak do 40.000, pa se ukupna ušteda, ovisno o verziji, penje i do 110.000 kuna. Ovim potezom inače dosta skupa električna vozila ulaze u znatno pristupačniju sferu, no za realizaciju ovakve kupovine treba će imati dosta sreće. Onih 22 milijuna kuna za građane na prvu se čini popriličnom svotom, no jednostavna računica kaže da će i ove godine poticaj planuti jako brzo. Naprimjer, kada bi se za njih prijavili samo kupci čistih električnih automobila koji računaju na 70.000 kuna poticaja, ukupna svota potrošila bi se za nabavku 314 novih vozila. A kad se radi o tolikim popustima, zainteresiranih je uvijek mnogo više. Razlike su dakle velike, ali ne zaboravite da se sredstva odobravaju po redoslijedu za primanja prijava, i to potpunih. Dakle, budite brzi i prikupite sve papire.